Dobar večer vam, dragi naši. Došla je srijeda, 20 sati i 30 minuta. Nije nam se neko baš vrijeme previše promijenilo, iako je već ko zna koji dan proljeća. Kiša nas prati dalje, ali evo, u dobrom raspoloženju započet ćemo i večerašnji Puls. S nama je direktor Sanitata Tomislav Tabak. Dobar večer i dobro nam došli. Dobar večer vama, vašim gledateljima i dobro vas našo. Evo da vas upoznamo pobliže kroz nekakvih par, nećemo reći sekundi, rećemo minutica uvodnog priloga. Uvijek na početku Pulsa predstavimo gosta koji je u emisiji, pa tako će to biti i večeras. Pa vamo pogledati tko je Tomislav Tabak. Tomislav Tabak je jedan od najmlađih direktora nekog od poduzeća i ustanova u vlasništvu grada Dubrovnika, a rođen je u Splitu 4. ožujka 1984. godine. U Splitu Tabak završava osnovnu i srednju školu kao i ekonomski fakultet sveučilišta u Splitu, gdje stječe titulu diplomiranog ekonoma. Većinu dosadašnjeg radnog vijeka proveo je u privatnom sektoru, a najduže se zadržao u Tisku, gdje je proveo 9 godina, od 2008. do 2017. godine, kada preuzima tvrtku Sanitat. Tomislav Tabak, član je Dustre. I nakon uvodne priče možemo i u ovom studijskom dijelu započeti s razgovorom. Kako ste mogli vidjeti i čuti, s nama je večeras direktor Sanitata Tomislav Tabak. Pa evo, na samom početku da čujemo kako je doći u ovaj sektor, znači direktor ste Sanitata iz Tiska. Tako. 9 godina provedenih u Tisku, prije toga i jedna multinacionalna kompanija i Hrvatska jedna velika kompanija. U Tisku sam proveo 9 i nešto godina na svim poslovima. Počeo sam od najnižih kao asistent, pa do voditelja prodaje, pa direktora 3 poslovnice i na kraju direktora regije koji je vodio preko 1300 ljudi u svojoj regiji. Regija se protezala od Novalje do Crne Gore. Tako da, evo, zbog obitelji i obiteljskih odnosa i svega sam se odlučio vratiti u grad, jer sam tu bio direktor poslovnice Tiska 2,5 godine. Nakon toga sam ponovo pošao u Split gdje sam bio direktor regije. I znači, zbog obitelji sam se prvenstveno odlučio vratiti, znači, u Dubrovnik i nastaviti svoj život u Dubrovniku, u javnom sektoru. I dobro je Dubrovniku. Pa taj grad sam odabrao za živjeti. Znači, nakon što sam se oženio, još dok sam bio i direktor poslovnice Dubrovnik i sve, sam dobio ponudu da idem za direktora regije, koja je naravno velika čast voditi toliko ljudi i toliki obim posla. Nisam razmišljao sekunde hoću li ženu, dijete prebacivati za Split, gdje isto imam kuću obiteljsku i tako dalje. Za Splićanin ste, je li tako? Ispod strane, točno. Tako je, ali rođen u Splitu, tako da Splićanin sam. Nisam, znači, dvojio sekunde, hoću li sada prebacivati cijelu obitelj doli, nego sam, ono, žena ostala ovdje, rodila dijete ovdje i nakon određenog vremena sam se ja vratio isto sa svojom obitelji tu živjeti i raditi. I tu ste. Da. Evo, u Sanitatu ste sad, evo, protekli skoro 9 mjeseci, ako se ne varam, od 6. mjeseca. Ne. Iza. Koji je datum točno bio kad ste zaseli na mjesto? 29.4. sam došao u Sanitat kao savjetnik. Dobro, kao direktor. Kao direktor sam došao od 24.12. Okay. Tako da praktički od 3 mjeseca točno sam direktor Sanitata. Svakako sam mislila na priču od kad ste u Sanitatu. Evo, kad se usporedi rad nekakve odgovornosti u gradskom jednom poduzeću i u Tisku kojim ste bili i u regionalnom dijelu voditelj i direktor, je li lakše ili teže? Pa sve ima svoje izazove. Naravno da nekakvih 1000 ljudi nosi više veći obim posla. Međutim, nemate pritiska javnosti, radite za privatnika koji zna svoje ciljeve. Ciljevi su jasno definirani i mogu reći u jednom segmentu je puno lakše raditi u privatnom sektoru nego li u javnome. Opet, javni sektor je taj koji donosi dosta više zahtjeva, dosta više odgovornosti, dosta više toga mišljenja javnosti na koji se normalno morate obazirati i misliti. Ali samim time i veći izazov raditi u javnom sektoru. Da nekako podvučem crtu što je lakše, ne bi znao uopće. Sve ima svoje prednosti i mane, tako da evo.
Sad, evo, s odmakom u nekoliko mjeseci, što biste izdvojili kao najveći problem s kojim se sanitet susreće danas? Pa najveći problem u svakoj firmi je kadar. Znači, možemo mi pričati, problem je ovo, problem je ono, kadrovi su uvijek najveći problem, znači kvalitetni ljudi s kojima možete napraviti od neke pomake u poslovanju. Čak kadar u sanitetu ne bi rekao da je toliko, ajmo reći, loš, dobar, kako god uzeli to u obzir. Znači, prvenstveno je potrebna tu jedna dobra informatizacija da ne bi trebalo toliko ljudi zapratiti određene poslovne procese. Znači, to je po meni najveći problem trenutno sanitata. Sanitat ko sanitat trenutno funkcionira, radi u svim segmentima naših 5 djelatnosti koje imamo, tako da... Koliko je zaposlenih? 82 trenutno. Dosta. I podijeljeno je naravno na, evo sad ste rekli, 5 djelatnosti. Od tih 5 djelatnosti, koja od njih vam oduzima najveći dio posla? Pa najveći dio parking, posla vjerojatno je uvijek parking i pauk. Znači taj promet u mirovanju, s obzirom da je on najveći i prihodovno i ljudski, znači potencijala usmjereno baš u taj dio posla. Znači, veliki je obim posla, znači 2000 parkirnih mjesta, jedan kamion, ograda i tu je uvijek najviše posla. Drugi dio segment je deratizacija, gdje nam isto radi 10 ljudi na tom području. Tržnice, 3 tržnice koje mi upravljamo, radimo. Marketing kao jedan, ajmo reći, izdvojeni segment firme i održavanje koje svakodnevno imamo. Znači, od održavanja tržnica do održavanja parkirnih mjesta i općenito naših djelatnosti koje imamo u našem portfelju. Evo, kako ste sad ispomenuli parking, pa predlažem da, iako nam nije neka sredina baš emisije, s obzirom da ćemo se malo dotaknuti parkinga, imamo anketu koju napravimo uvijek u emisiji, pa evo, jedno od pitanja je bilo i vezano za parking, pa predlažem da poslušamo što nam naši žitelji u gradu imaju za reći. U Vox Populi je ovo prvo pitanje. Parking, to je, ne znam, pravo da ti kažem, evo, plaćam recimo mjesečno, platim odmah za 6 mjeseci, ali džaba platiš, opet dođeš, ne možeš je parkirati, razumiješ. Parking je problem veliki. I evo nas nakon prvog anketnog pitanja ponovno u studiju. Čuli smo kako je parking građanima, evo, jednom našem sugrađaninu koji plaća, znači, mjesečnu kartu da ima slobodno mjesto barem na parkingu, baš ga i ne nalazi. Dobro, snalazimo se svi kako možemo i znamo, ali ima li neka strategija, barem vezana za taj dio najvećeg problema u gradu, je promet, pa time i parking? Pa parkinga u gradu kronično nedostaje. Samom infrastrukturom grada, mi smo grad praktički pod brdom, gdje su se ceste rađene tako kakve jesu, jednostavno parkinga nedostaje. Naravno, kad platite mjesečnu kartu, da vi ne plaćate osigurano parkirno mjesto, nego plaćate parkirno mjesto gdje ga nađete. U nekim segmentima grada imamo i možemo reći višak parkirnih mjesta, međutim, u drugim dijelovima grada nemamo u apsolutno uopće parkirnog mjesta. Pogotovo pričamo o sezoni gdje nam dođu naši gosti, turisti, te tu se događa kronični nedostatak parkirnih mjesta. Parkirna mjesta se za sada pronalaze, znači, na parkingu, što se tiče recimo Gruškog akvatorija i Gruške luke Dubrovniku u Radeljeviću, koji isto tako na privatnoj površini, te pitanje hoće li se ta površina prodati u dogledno vrijeme. Koliko znam, tamo investitor je zainteresiran za rad, veliki shopping centar, tako da bi se eventualno čak i tu mogao smanjiti broj parkirnih mjesta, ali očekujemo da investitor kada bude radio nešto da će onda napraviti garaže sa 1500 parkirnih mjesta. Mi svakodnevno obilazimo nekakve dijelove grada i tražimo nekakve nove pozicije za parking, međutim pravog parkinga velikih površina nema u gradu. Trenutna površina na kojoj se gleda urediti i ponovo napraviti parkirna mjesta ispod mosta u Splitski put, gdje bi se napravila nekakva rampa i tu se omogućilo tako da bi se riješili bar radnici vodovoda, vrtlara i koliko toliko, znači, sprovodi Boninovo i sve što se događa na tom dijelu grada.
Međutim, govorim, pravi nekakav podvik što se tiče parkirnih mjesta u gradu Dubrovniku nema nekakvu, ajmo reći, bitniju ulogu. Bitna uloga bi bila to da se napravi na području luke, znači tamo oko Cantafiga, nešto park city koji bi onda bio da naši gosti tamo parkiraju vozilo, a onda idu s javnim gradskim prevozom u grad. Tako bi se bar koliko toliko rasteretio promet oko starog grada i omogućilo građanima da što lakše dođu do parkirnih mjesta. Za sada radimo na ideji i uređenja parka Gradac, međutim tu se isto vodi nekakav sudski spor oko povrata zemljišta. Ja sam tu više navrata govorio kako bi trebalo taj park urediti, međutim govorimo 3 mjeseca, teško da vi možete sad, to nije uređeno 20 godina, sada u 3 mjeseca, evo sad ću ja doći pa ću to urediti. Dao sam jednu ideju gradonačelniku i crkvi čije je zemljište, pola tog zemljišta, a ideja bi bila, znači odmah da ne ispadne da je moja ideja, da ideja je arhitekata grada Dubrovnika, da se napravi garaža na Gradcu, znači da se ukopa cjelokupan Gradac, a gornji plato gdje se sada nalaze parkirna mjesta, napravi jedan vidikovac koji bi se spojio sa parkom Gradac, gdje bi bili restorani, kafići, muzeji, već što bilo, od tog najma se praktički isplati garaža. Garaža bi bila na 2 etaže i ja bi nju, da se mene pita osobno, ostavio samo za građane grada Dubrovnika, znači samo sa povlaštenim kartama da se može ulaziti u tu garažu i parkirati. Samim time bi bar koliko toliko olakšalo građanima pristup starome gradu. Je li taj projekt imao zeleno svjetlo, barem onako iz daleka? Nema zeleno svjetlo i nismo još uopće išli u realizaciju. Rekao sam odmah na početku da je to samo ideja. Znači, pitanje je tamo i starina i konzervatora, da li bi se uopće tako nešto dozvoliti, da li bi se moglo kopati, ali govorim, nek ostane čisto na ideji. Ja osobno, kada sam čuo tu ideju, meni se svidjela i onda je volim ponoviti ovako i naglasiti da nije moja ideja, ali svaku pravu ideju mislim da moramo prepoznati i pokušati napraviti nešto po tom pitanju. Za sada ćemo ići samo na to da se uredi to parkiralište, te očekujemo eventualno da bi dozvole sve za uređenje mogli to biti tamo poslije sezone, jer sada prije sezone i u sezone naravno da se gore ne može ništa. Jeste li kad razmišljali da se ljudima koji su iz stare gradske jezgre, koje uvijek pokušava se bilo koja vlast bila, vratiti ljude u grad, strategija ima mnogo, koliko su provedive nisu, sad je to neka druga priča, ali ljudi imaju aute. Preko ljeta skoro pa ih ne mogu micati sa parkinga, jer ako odu, ko zna hoće li uopće više naći mjesto za parkiranje. Jeste li na nekim povlaštenim kartama bar za te ljude mislili? Pa mi smo otišli čak i korak dalje. Znači, išli smo čak na razmišljanje o tome da građaninu koji mjesec i pol dana ne makne uopće vozilo sa parkinga, da li mu je uopće potrebno vozilo. Znači, razmišljali smo o opciji sharing cars. Što bi dobili s time sharing cars? Sharing cars u svijetu je zamišljen, znači da recimo skupina od 50 ljudi koji tako nemaju gdje parkirati, koji ne treba im vozilo u tim nekakvim, koriste vozila, sami se šeraju sa sobom vozila. Samim time, da li bi to radio sanitat ili grad, bi razmislili i vidjeli u kojem bi smjeru išlo ili bi se dalo nekome koncesionaru, rentakaru itd. Znači, zamislili smo to da na 2 punkta, Pilama i na Pločama, imate te sharing vozila, koja bi po meni trebala biti električna s obzirom da se ne radi o velikom obujmu grada. I isto tako punkteve po Gružu, po Lapadu i tako da, gdje bi vas čekala parkirna mjesta. Znači, vi nemate svoje vozilo, samim time ste oslobodili parkirno mjesto oko grada, sjedate u to vozilo, otvarate ga na aplikaciju preko mobitela ili karticom ili već kako bilo, koristite to vozilo do točke do koje vam treba, tamo ga parkirate, ne morate platiti parking, ne morate se opterećivati uopće s obzirom da nije vaše vozilo. Ta samim time drugo vozilo ili slično vozilo će vas čekati na toj ili nekoj drugoj lokaciji gdje trebate i vraćate se u grad. A s time, recimo, ko dobije koncesiju ili ako to bude sanitat radio, omogućiti par vozila građanima grada, ako se ide na duži put, da nekakve popularne cijene
tipa 80 kuna dnevno, imaju veće vozilo za recimo otići u Zagreb ili već gdje bilo. Sami time bi građanima omogućili da nisu obvezni ni registrirati svoje vozilo, nisu uopće ni imaju vlasništvo, ni ništa, nego koriste druga vozila, koriste te sharing vozila, oslobađaju se parkirna mjesta oko samoga grada, ne morate razmišljati gdje vam je vozilo, gdje ćete ga parkirati i tako dalje, nego vas samim time čeka osigurano mjesto na pilama, na pločama, odnosno već gdje živite. Takva nekakva slična opcija u evropskim gradovima je stalna, zaživila. Znači, ja sam bio osobno u Berlinu gdje sam vidio da se to koristi na veliko, da ljudi prodaju svoja vozila jer im se ne isplati. Pogotovo ako živi u nekoj jezgri grada gdje je najveći promet. Da. I ta opcija praktički nije napravljena ni namijenjena turistima. Ona je prvenstveno namijenjena, znači, žiteljima grada koji ovako imaju vozilo, a praktički ga ne mogu koristiti. Jer sami znamo, otići u stari grad sa vozilom, mislim, lakše je pješke otići negoli sa autom. Pogotovo ljeti kad je sezona, definitivno, da. Došli smo i do druge teme, ajmo to tako reći, i do drugog pitanja naših sugrađana iz ankete, pa ajmo čuti, evo, Vox Populi drugi put. A to je vječni problem, da se može riješiti dok je pjaca dole. Premjesti pjacu i riješit će to. A gdje bi vi premjestili? Pa bilo je prije, bio plan u remizu, gdje je bila remiza, sad nema od toga ništa. Nemam pojma gdje bi sada mogli. Gruž, svakom slučaju, blizu mora. Zbog ribara, sve drugo je apsurd. I vraćamo se u studiju u emisiju Puls. Čuli smo i drugo po redu pitanje. Vezano je za, rekli bi po hrvatski tržnice, u nas bi rekli što ima nova s placom. Dakle, je li imate određene planove na koji način srediti naše place, a osobito ću se nekako referirati na ovu u Lapadu? Pa u ovom kratkom vremenu od kada sam ovdje, jedino čega sam se praktički uhvatio ko što sto jesu place. Place su bile dosta zapuštene i dosta ovako neugledne, možemo reći to i na taj način. Te smo sva sredstva i znanje usmjerili baš na njih. Što se tiče počeću redom, što se tiče place u Gružu, sada je ovih dana je zadnja izmjena tende, znači tende su bile sve popucale i kroz dan, dva ćemo imati sve tende čim nas vrijeme malo pusti. Da. Sve stolovi su opiturani, znači uređeni i tako dalje. Ići se na skidanje onih betonskih dijelova, stolova i tako dalje, znači imat ćemo nekakvu pomičnu placu. Ribarnica u Gružu je malo skučena. Znači, imate par izlagača koji izlagaju na njima, ona nikad nije bila puna, a oni se praktički koji ih izlažu tuku leđima od leđima. Tako da ćemo malo napraviti u širinu što se tiče te place. Kad će se taj dio raditi? Pa sada, sve pred sezonu. Sve sad, okay. Znači, sve sad kroz mjesec, dva dana. Pravi smjer bi bio izmještanje skroz te place. Jedno vrijeme je bila izmještanje te place na područje Radeljevića i tamo. Međutim, to je sve propalo sa kupnjom privatnog vlasništva tog zemljišta. Ali mi u planu, u dogovoru sa gradom i gradonačelnik je bio naglasio da bi eventualno se radila garaža iza place trenutne, gdje su sada povijesni vrtovi, koji onako stoje dosta zapušteni. Međutim, govorim, to je sad još uvijek samo u ideji ostalo. Što se tiče tržnice na Lapadu, javni natječaj je bio, dobila ga je tvrtka koja će napraviti vrtni centar. Znači, vrtni centar trenutno u gradu Dubrovniku ne postoji. Te smo vidjeli interes da bi se eventualno na tom dijelu koji je praktički zamro, jer na toj placi prosječno imate 1-2 stola puna, da se otvori vrtni centar te se samim time unese živost u taj dio grada, a samim time onda i očekujemo da će doći više ponuditelja na te stolove, jer vrtni centar neće uzimati prednji dio gdje će biti stolove. Znači, trebali bi ostati i placa i vrtni centar. Okay. Nakon što Sanitat dovrši svoju zgradu, gdje se iznad toga nalaze naši uredi iznad te place, ostaće nam praznih par prostora, pa ćemo eventualno tu dodati nekakav sličan sadržaj placama tipa pršutoreznica, tipa
prodaja XY, ovisno ko nam se javi, znači na natječaj. Tako da, evo to. Dobro. Što se tiče, mogu... A staroga grada? E, pa to. Aha, najbitnijega, da. Što se tiče staroga grada, stari grad, tržnica je takva kakva je. Ona je jedna pomična tržnica koja u popodnevnim satima se pretvara u restoran hotela Pucić Palas. Međutim, ono čime sam se uvatio u koštac čim sam došao je otvaranje ribarnice u starome gradu. Nekada je ta ribarnica funkcionirala. Ulaskom u Evropsku uniju izgubili smo minimalno tehničke uvjete za istu. Sada smo napravili pomak u tome što smo dobili, što sve trebamo napraviti za dobiti tim minimalno tehničke uvjete, te isto tako očekujem da bi do ove sezone to mogli odraditi, da bi mogli osposobiti da jedan stari grad, mislim da je to stvarno sramota, jedan stari grad nema ribarnicu, tako da ti naši ribari kojih ima sada, koji su se ponovo pojavili u starom gradu, imaju gdje prodavati svoju ribu. Znači, na istom mjestu bi trebalo biti gdje je bilo. Tako. Okay, vjerojatno će se onda isto pomičnog nekakvog karaktera biti da opet bude restoran popodne ili predvečer. Pa ona će biti samo u onom zatvorenom dijelu jer nemamo tolikog interesa da bi sada bio. Znači, restoran će i dalje ostati tu gdje je. Znači, ona će biti tamo u ovom zatvorenom dijelu jer sada po novom ribarnicu više ne možete stavljati na otvorenom, nego mora ima limene, stolove, mora ima vodu svoju itd. itd. Dobro, ajde, do sezone možda se dogodi. Pa ja se nadam. Ono što je pod sanitatom svakako je i predio Žarkovice. Azil za životinje, znamo koje sve probleme nose, evo, čim se spomene azil za životinje, u kojoj je to sad fazi i je li u ikakvoj? Moram napomenuti tu da Žarkovica nije pod sanitatom. Znači, Žarkovicom upravlja društvo za prijatelje životinje. Ali opet ste vi jeli. Ali smo mi za nabavku hrane, za pomoć. Znači, mojim dolaskom stupili smo u kontakt sa gospođom Sambrajlo. I tu je bilo velikih problema u prošlosti i tako dalje. Mogu samo reći da sam u 2-3 mjeseca od kada sam došao u sanitat riješio dosta tih problema. I sve što je u nadležnosti sanitata pomogao sam koliko god mogu društvu za zaštitu životinje. Bio je problem veliki sa hranom jer kućnici nisu htjeli jesti hranu koja je bila loše kvalitete, tako da smo i to ispravili, to riješili. 100 kućica skupa sa gradom je doneseno ponovo na Žarkovicu. Ali nešto im nije bilo povolje s tim kućicama? Gospođe su crtale kućice. Znači, prvi put smo isporučili 50 komada, pa smo u drugom redu napravili izmjenu. Znači, samo išla u malo drugčiji nagib kućica i tako dalje. Kućice su, po meni, u dobro... Jesu li ih psi prihvatili, valjda jesu? A nadam se da jesu. Bilo je problema, nisu htjeli ulaziti, nije im baš bilo povoljno, ali dobro, šalu na stranu. Ja pretpostavljam da su životinje navikle živjeti na otvorenom, te im treba jedno vrijeme da bude prilagodba. Ali svakako u ovom vremenu koje se ovih zadnjih dana, i bura i kiša i tako dalje, da su kućice poslužile stres. Definitivno, da. Isto tako smo i pomogli oko popravka ograde i svega, ali ja bih više volio da o tome pričaju gospoda iz Društva za zaštitu životinja nego li ja, da se imam osjećaj kao da se hvalim, da sam nešto napravio. Dobro, ali imate barem, evo, kao gradska tvrtka, a i vezani ste gore za taj dio, Žarkovice i životinja koje su na tom mjestu, nekako se stalno pokušava dislocirati ta pozicija, ali imate ikakvu informaciju? Hoće li se išta dogoditi u skoro vrijeme? Imali smo ideju, mislim, grad je imao ideju i grad ima obvezu. Tu ću odmah podvući crtu. Jasno mi je to nam je jasno, da. Grad ima obvezu napraviti azil za životinje. I mislim da je to jedino i trajno i pravo rješenje koje se mora napraviti. Trebao je biti na Majkovima. Pa su se vlasnici pobunili. Kućica sada, ja mislim da će ići se u tom smjeru da se napravi natječaj i da se traži doslovno lokacija za taj azil. To je informacije koje ja imam, znači koje su došle do mene. Dobro. Samo ćemo se sekundu jednu vratiti na parking. Evo, nedavno ste izašli u javnost sa svim onim ovršnim radnjama koje su se dogodile do 2014. godine. Pa ovako, riječ je dakle o kaznama za naplatu parkinga. Ljudima kojih se to nije dotaklo nisu baš shvatili o čemu je sad tu riječ. Ajmo malo razlučiti što je bio problem.
Znači, prvenstveno, sanitat radi po odlukama grada i grada Dubrovnika i gradskog vijeća. Znači, sanitat samovoljno ne može donositi cijene, ne može donositi radno vrijeme, ne može donositi praktički ništa. Znači, mi smo samo organizator parkiranja. Grad Dubrovnik je od 2009. do 2014. imao odluku koja je tada bila valjana za sanitat. Međutim, ta odluka je pala na sudu s obzirom koliko sam upoznat, nije imala suglasnost MUP-a. Nakon toga, 2015. je donesena nova odluka koja je trenutno i važeća i koja je 100% u sukladu sa zakonom. Sanitat je tada isto naplaćivao kao i da se, ali govorim, do 2014. ona je bila važeća. Nakon što je pala, više je nelegalna, odnosno nevažeća odluka. Dakle, svi oni koji nisu platili kaznu koju su tada dobili, ne moraju ni platiti. Ali što je s onima koji su je platili do 2014? Hoće li se to nekako tim ljudima refundirati? Mislim, ne znam što reći. Još uvijek tražimo nekakav pravni okvir po kojem bi se to moglo refundirati i kako, na koji način to vratiti. Problem je nastao 2016. godine nakon što je tadašnja uprava odlučila poslati na ovrhe jedan određeni dio ovrha. U tim ovrhama je bilo i dijela koji je nelegalan, mislim nelegalan po staroj odluci, i dijela koji je po novoj odluci. I samo je to doslovno raspetljavanje svakog slučaja zasebno kako ide, koliko se vraća, koliko se ne vraća, kako se vraća, na kojim pravnim okvirima i tako dalje, hoće li morati zahtjev svakoga građanina da mu se vrati ili će mu je vraćati, mislim. To je, govorim sad, stvarno malo jače pravno pitanje. Ajmo to tako staviti. Dobro. Dobro, uglavnom radite na tom problemu. Radim. Okay. Svakodnevno se radi na tom pitanju. Znači, mi smo odmah po saznavanju, što vam je bila, ja mislim, 18.1. naša žalba koja je pala na Ustavnom sudu, odmah tamo početkom drugog mjeseca praktički povukli sve sa suda, sve što je bilo na sudu. Tako da radimo još uvijek na tome, ali većina toga je, sve je povučeno praktički sa suda sad. Još provjeravamo da li je nešto ostalo i tako dalje, s obzirom da sanitat nema svoju pravnu službu, nego za to za njega radu odvjetnici. Mm-hmm. Tako da su odvjetnici ti koji to moraju sve povući. Sanitat, kako smo na početku i rekli, bavi se i deratizacijom, dezinfekcijom itd. Sad u ovo vrijeme početka sezone, inspekcije neke, je li se prolazi, je li gledate, je li vas zovu da treba obaviti određene radnje? Pa naravno da nas zovu, od restorana, kafića do grada s kojima imamo ugovor i tako dalje. Znači, to se obavlja praktički na svakodnevnoj bazi, od hotela i tako dalje. Znači, radimo deratizaciju i u smislu postavljanja jeških, postavljanja mamaca i tako dalje, do praktički zaprašivanja za komaraca u sezoni ljeta i tako dalje i tako dalje. Znači, to je ono, ajmo reći, to je bila osnovna djelatnost sanitata od 67. godine koju smo do tada radili. Evo, bavite se sanitat i marketingom. Dakle, imate to teme na autobusnim stajalištima. Pa je nedavno, evo, bila dosta zanimljiva situacija, hakirali su vam sustav, pa su ljudi ovako prolaznici, neki su primijetili, neki vjerojatno nisu ni obadali koji ne gledaju previše u te plakate. Dakle, evo, jedan neprimjeren sadržaj se dogodio. Jeste li riješili te situacije sad? Situacija se dogodila samo na jednom od naših 6 displeja. Dogodio se hakerski napad i onda je ostao praktički displej otključan. Točnije, onda se mogao ukucati. Što mi pretpostavljamo da su djeca na kraju ili neko koji ima smisla za humor. Ali dobro, kako su znali, mislim, da je otključan? On se vratio u osobni mod. Mm-hmm. Znači, u obični mod, prvenstveno nisu se vrtile reklame, nego je praktički ekran ostao. Kako ekran na touch, vi u njega možete raditi kao na tabletu. Mm-hmm. Znači, kad je ostao otključan, kad se dogodio napad na tome, neko je ukucao neprimjereni sadržaj i tako dalje. To je otklonjeno istu noć, znači niti sat vremena nakon upada je otklonjeno i stavljene su te dodatne zaštite kako se to ne bi ponavljalo samo na tom displeju, a ove ostali displeji su već to imali. Mislim, danas živimo u 21. stoljeću gdje se ono što se kaže upada u Pentagon, a ne u displej. Kako vam ide prihod od toga? Jeste li zadovoljni?
Što se tiče prihoda, prihod je tu oko nekakvih 700.000 kuna, tako da imamo zaposlena dva djelatnika, te se ta djelatnost pokrije. Međutim, kako je bila velika investicija, samim time je velika amortizacija, tako da taj dio je još uvijek u minusu i čeka se da istekne amortizacija. Je li znate kada ističe? Uskoro nije još? Amortizacija je na tri godine, koliko znam. Kupljeni su prošle godine ili pretprošle godine, nisam vam mislim da je čak i pretprošle godine. Znači, kroz sljedeću godinu bi trebala izaći amortizacija i onda bi se od njih moglo nešto očekivati, nekakav povrat. Rad Pauka, je li u problemu, je li dostatan, evo, za ovaj grad Dubrovnik, pogotovo u ljetnim mjesecima? Pa Pauk vam je zasebna priča od svega. Znači, Pauk je uvijek u gubitku. Zašto? Zato što na njemu mora raditi 13 ljudi. Točno, morate imati 3 posade, posada se sastoji od 2 ljudi, to je 6 ljudi. Morate imati 5 ljudi na kućici, jer kućica mora raditi od 0 do 24, jer vi vaše privatno vlasništvo možete podignuti kako hoćete. Pauk tu ne ovisi sam o sebi i to je njegov najveći problem. Znači, Pauk je isključivo radi po nalogu prometnog redarstva, odnosno policije. Znači, Pauk ne može doći samovoljno i dignuti bilo koje vozilo bez naloga prometnog redara i policijske uprave Dubrovačkom redarstvu. Zamislite kako bi bilo da može. Čudo jedno. Pa dvosjekli mač, nikad tako, ne znate. To je dvosjekli mač i meni je čak u jednom momentu drago. Znači da mi tu nemamo odgovornost zašto je nešto dignuto, nego mi praktički obavljamo samo usluge. Te kao što na parkingu obavljamo, znači samo kontrolu i naplatu parkiranja, tako isto obavljamo samo izmještanje vozila. Tu smo za sada imali veliki problema oko nedostatka prometnih policajaca. I samim time je Pauk onda dosta loše radio. Ali evo, u zadnje vrijeme prometni redarstvo i prometni policajci su zaposleni, te očekujemo da ćemo sad uvesti malo više reda. Kako je radno vrijeme Pauka? Evo da ljudi znaju kad sam u normalnom opustiti, šalim se naravno, kako radi? Pa radno vrijeme Pauka bi trebalo biti od 0 do 24. Međutim, nedjeljom, praznicima ne radi. Uvijek imate dežurstvo. Mm-hmm. Znači, uvijek imate dežurstvo jer nikad ne znate kad će se dogoditi to da se neko vozilo recimo pokvari napilama. I onda ga nema ga ko maknuti nego li Pauk. Tako da uvijek imate prometno redarstvo koje je tu radi od 0 do 24, samim time imate i Pauka koji mora biti tu 0 do 24. Za sada, ne znam, u nekakvim zimskim periodima kontroliramo samo do 10 sati na večer. Znači, čuli ste, do 10 sati od 10 i ujutro od 6, je li? 7? Ujutro od 6. Od 6, evo, barem oni koji su negdje po gružu gdje je stvarno isto manjak parkinga mogu negdje ovako iskoristiti. Ali nije vam problem što se tiče, govorim opet Pauka, problem je kako radi prometno redarstvo. Da, i to je, da, definitivno. Znači, rekao sam da ne može ovaj Pauk samovoljno dignuti vozilo bez prometnog radara, tako da. Pred kraj smo evo emisije, moramo se dotaknuti politike, šta ćemo, tako smo društvo i tako djelujemo. Prije nego što popričamo o Dustri, vašoj ulozi u našoj političkoj stranci. Novi povjerenik Agrokora je bivši vaš kolega iz Tiska. Da. I kakav je? Imali nade? Pa gospodin Fabris je došao u Tisak zadnju godinu od kada sam ja bio u Agrokoru. To je čovjek koji je u 2 tjedna po meni pohvatao cijelu firmu i shvatio ko šta radi, kako ko radi, na koji način, ko je dobar, ko je, ajmo reći, manje dobar i tako dalje i tako dalje. Osobno sam ga upoznao 3-4 puta. Prvi put sam ga upoznao kada je s menom pregovarao jer sam dao otkaz i prelazio u sanitar. Mogu reći jedna vrlo korektna, kvalitetna osoba i pravi profesionalac što se tiče posla. Vidjet ćemo, evo, ljudi sve što očekuju, pa nadam se da će biti evo nešto od toga. Dustra. Da. Kako je Dustri? Pa gledajte, ja sam član Dustre u zadnjih par godina. Sa Željkom sam dobar prijatelj i od prije Dustre. Nemam vam nekakve, mogu reći, stranačke afinitete da je negdje dobro ili loše. Vodim se uvijek idejama i vodim se time da napravimo nešto dobro za grad, za građane i tako dalje.
Dobro, opet sad ste ovo pravi politički odgovor dali, ali što se tiče djelovanja, rada, organizacije, jeste li zadovoljni? Kako funkcionira? Mlada je ekipa, puna ideja, puna elana, tako da očekujem da može dati još više nego što sada dajemo gradu. Koji je nekakav najbolje, koji bi rekli najlošiji potez, da ga tako nazovem, što ste evo u Dustri odlučili? Da niste baš zadovoljni, s čime ste jako zadovoljni? Pa nisam vam se ja za sada bavio nekakvim odlukama. Predsjedništvo ima svoju odluku, ja nisam još uvijek u predsjedništvu. Dobro, imate mišljenje barem. Pa gledajte, imam mišljenje, ali govorim, nisam nikad zalazio toliko duboko u ta politička pitanja. Ja sam više ovako, ajmo reći, stručnjak koji razmišlja samo o svom poslu i tome kako napraviti nešto dobro u svom segmentu. Sada razmišljati o turizmu kojim se nikad nisam bavio, razmišljati o nečemu drugom koje se nikad nisam bavio, jednostavno nisam taj tip da će reći sada, evo, to je dobro, to je loše, ako se nečim nikad nisam bavio. Tako da mi je teško malo i komentirati što smo dobro napravili, što nismo. Znači, što se tiče Dustre, bio je naš prijedlog i kupovine i Čingrije i tako dalje. To su sada, znači, na vlasti strukture odradile. Tako da, evo, mogu to izdvojiti kao dobar ovaj potez. Kao loš, mislim da ih nemamo baš puno. Koaliranja? Ja nisam bio s bivšom koalicijom, ja sam samo sa ovom koalicijom. Tako jeste da, li da zadovoljni odnosu koaliranja? Pa mislim da da. Mislim da da, da radimo za sada dobar posao, te očekujem tako i nadalje da će biti. Evo, bliži nam se Uskrs, za koji dan, dakle u nedjelju. Gdje ćete, idete li u Split? Da. Idete. Pa evo, sretavan Uskrs vama i obitelji. Hvala. I bit će prigoda da se mi svakako sretnemo u studiju Libertas sa televizije. Hvala vam. Hvala još jednom. Evo, dragi naši, što se tiče večerašnje emisije, došli smo do kraja. Puls, naravno, za tjedan dana u 20 sati i 30 minuta. Budite svakako s nama i laka vam noć.